Zahvaljujući ovim projektima čije je trajanje 2 godine u Vukovarsko-srijemskoj županiji nadaju se kako će promijeniti trend prisutan u čitavoj Hrvatskoj, da ne znamo najbolje iskoristiti resurse kojima raspolažemo. Možemo i moramo uspješno koristiti površinama i kubicima vode, ajmo tako sada se ja pozabavim sa mjerljivim rezultatima, a s druge strane da onaj dio resursa koji su izvan funkcija, to su i nedostatni radni sati našega poljoprivrednika i njegovih strojeva, a bit ću iskren i prazne police u svijesti, dakle neke stvari morali više znati, dakle ovi će projekti omogućiti da se uči, da se bolje zna, a s druge strane da uspješnije koristimo onaj potencijal koji možemo pridodati nekoj hrani. Dakle, držimo da je hrana standardno dobra i pa čak i ekološka, ona je dobra, ali da bi bila poželjnija, ali prihvatljivija za mene, za potrošača, ona mora imati neke posebnosti. Upravo će ovaj prvi dokaz kako se te posebnosti mogu dodati toj hrani i na kraju krajeva da štitimo kvalitetnu proizvodnju. Prvi projekt vezan je uz poljoprivredna zemljišta uz melioracijski kanal Dunav-Sava. Želimo napraviti kroz sami projekat cjelokupnu pedološku analizu i na kraju krajeva vidjeti da tako jedno područje sa poljoprivrednim zemljištem koje sada se ne koristi, vidjeti mogućnosti njegovoga budućega korištenja i stavljanja ga u samu funkciju, tako da ćemo na osnovu tih određenih pedoloških analiza i određenih melioracijskih tehnologija vidjeti mogućnost koje su to adekvatne poljoprivredne proizvodnje koje bi s obzirom na pogodnost samih tala dali najbolji učinak i s kojim bi se obiteljska poljoprivredna gospodarstva mogla također nositi. Svakako da ćemo sigurno akcent staviti na radno intenzivne kulture koje su ujedno i dohodovne kulture, tako da evo to je, ićemo u tom jednome segmentu, u jednome smjeru. Kvaliteta hrane u Hrvatskoj uglavnom je neupitna, no u posljednje vrijeme sve se više pozornosti posvećuje funkcionalnoj ishrani. Tome je usmjeren drugi projekt. Fakultet agrobiotehničkih znanosti zajedno sa Vukovarsko-srijemskom županijom jesu u stvari suosnivači agroklastera. U sklopu tog agroklastera također evo imamo iznimnu mogućnost da kroz taj projekat idemo na dio koji se odnosi na biofortifikaciju, obogaćivanje određenim mikroelementima, tako da možemo govoriti o funkcionalnoj hrani. Ono što potrošači, pogotovo inozemni potrošači, izuzetno traže i cijene, to su ta obogaćena funkcionalna hrana i upravo naša istraživanja i naši projekti koje je prepoznala i Vukovarsko-srijemska županija idu upravo u tome segmentu i u tome smjeru. U ovome slučaju riječ je o peradarstvu, točnije razvoju tehnologija obogaćivanja konzumnih jaja. Svjetska populacija i zbog svojih vjerskih ili drugih navika rado konzumira upravo meso perad ili druge proizvode, dakle jaja. A treća stvar, evo možda sad i o tom progovorimo, želimo dakle zaokružiti sve naše cikluse koje smo pokrenuli u drugim prostorima, jer nakana je da ta perad na kraju jede GMO slobodnu soju, opet iz drugog projekta koje ćemo raditi, pa opet kad stvorimo snažnu proizvodnju organizaciju u sektoru soja. Dakle, želimo je povezati sve svjesne, pametne, odlučne proizvođače da budu sudionici cijelog procesa proizvodnje od primarnog proizvoda pod usta potrošača. Aj sad, hoće li to Slavonija uspjeti nametnuti se i progovoriti da mi to znamo, hoćemo i možemo, ja sam uvjeren da hoću, evo, to mi je zadaća. Kroz treći projekt struka i znanost bavit će se jednom od češćih bolesti vinove loze, zlatnom žuticom. Radi se o zlatnoj žutici, prema tome jednome izuzetnome problemu, jednom izuzetnoj bolesti koja, traži jedne radikalne mjere i tako dalje, ali u istom momentu, evo tu je struka koja treba dati mogućnosti i načine kako i na koji način, ne samo po pitanju neškodljivog uklanjanja te određene bolesti, nego i po pitanju sortimenta, odnosno sorte koje bi trebalo u budućnosti ići i koje će zauzeti ovo vinogradarsko područje. Projekt oko zlatne žutice ide za tim da uspostavimo takav sustav praćenja da se ona, ako se i pojavljuje na vrijeme, prepozna i umanji njeno moguće štetno djelovanje i da pokušamo privoliti susjednu stranu u Srijemu, Srijemsko vinogorje, je hvala Bogu od Ivankova pa do Zemuna, ajmo tako reći, da imamo isti sustav, da nam ne bi neki strahovi poput sadašnje svinjske kuge, jao hoće li, jao neće li, gdje, šta i kako. Dakle, želimo sustavno pratiti pojavnost na cijelom prostoru, umanjiti moguće štete. Oni su se odlučili za razvoj poljoprivrede u cijelosti, razvoj proizvodnju sa strukom, sa fakultetom, sa proizvođačima, sa proizvodnjom visoke kvalitete proizvoda poljoprivrednih, prehrambenih proizvoda i da budemo konkurentni na tržištu, kvaliteta i kontinuitet isporuke količine i normalno da koristimo znanje, nauku i s fakultetom surađujemo. Projekti bi trebali trajati 2 godine.
očekujemo da ćemo u stvari polučiti one rezultate koja županija kao takva očekuje i da ćemo naprijediti tu poljoprivrednu proizvodnju u svim njezinim segmentima. I ono što je bitno i važno, a to je u stvari cjelokupni ruralni prostor i na kraju krajeva dati mogućnost i prosperitet svim našim mladim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima i na neki način evo dati, ako ništa drugo, makar jedan mali kamenčić da zaustavimo ove demografske promjene, odnosno migracijska kretanja.